U današnjoj lekciji govorit ćemo o pridjevima. Pridjevi su promjenjiva vrsta riječi. Slažu se s imenicama u rodu, broju i padežu. Njih također možemo stupnjevati ili komparirati. Pri stupnjevanju razlikujemo pozitiv, komparativ i superlativ. Primjer stupnjevanja jest jak, jači, najjači. Pridjevi su zapravo riječi koje pobliže opisuju imenicu. Oni stoje uz tu imenicu. Odgovaraju na pitanja kakvo je što, od čega je što i čije je što. Razlikujemo opisne, gradivne i posvojne pridjeve. Uzmimo za primjer opis mobitela kako bismo ih razlikovali. Opisni pridjevi odgovaraju na pitanje kakvo je što. Kakav je mobitel? Velik, crn, nov, pokvaren i tako dalje. Gradivni pridjevi odgovaraju na pitanje od čega je što. Od čega je mobitel? Plastičan, aluminijski, željezni i tako dalje. Posvojni pridjevi odgovaraju na pitanje čije je što. Čiji je mobitel? Markov, mamin, bratov, sestrin i tako dalje. Opisni pridjevi opisuju različite osobine bića, stvari i pojava i odgovaraju na pitanje kakvo je što. Ako uzmemo kao primjer jedan tanjur i televizor, možemo to opisati ovako. Tanjur je malen, narančast i okrugao. Televizor je velik, crn i pravokutan. Gradivni pridjevi izriču od čega je što načinjeno, izrađeno. Odgovaraju na pitanje od čega je što. Pa za tanjur možemo reći da je keramički, stakleni, plastični, papirnati. Dok za televizor možemo reći da je plastični, metalni, stakleni, gumeni. Budimo pažljivi. Pri opisivanju nećemo reći od plastike, već plastični. Nećemo reći od stakla, već stakleni. Nećemo reći od gume, već gumeni. Nećemo reći od voća, već voćni. Posvojni pridjevi izriču pripadnost, odnosno što kome pripada, i odgovaraju na pitanje čije je što. Tako za tanjur možemo reći da je mamin, bratov, susjedov, dok za televizor možemo isto tako reći sestrin, Petrin, Markov, susjedov i tako dalje. I ovdje moramo biti pažljivi. Pri opisivanju nećemo reći od mame, već mamin. Nećemo reći od sestre, već sestrin. Nećemo reći od bake, već bakin. Nećemo reći od susjeda, već susjedov.